Novo vrijeme Apfel u Osijek na Zrinjevac donijelo je prednost iz prve utakmice gdje su slavili sa 3-1, a početak ogleda u Osijeku u potpunosti je pripao gostima, što je u konačnici i riješilo ukupnog pobjednika i putnika u polufinale. Osječki bijeli jako su slabo ušli u utakmicu i neopreznom igrom omogućili gostima 3 laka pogotka. Novo vrijeme je već nakon 11 minuta igre imalo 3-0 s godicima Musinova, Eduarda i Kazazića. Oba sastava nastupila su u najjačoj postavi. Osijek Kelme se pokušavao vratiti nakon toga, došli su k sebi, no na odmor se otišlo tim rezultatom. U nastavku ipak drugo lice, pritisci na gol vratara Baškovića urodili su plodom, pa su u 2 minute Nospak i Duvančić golovima smanjili na 2-3. Uzburkalo je to strasti na tribinama, publika je živnula, iako ih je bilo neočekivano malo na Zrinjevcu. Ipak sve je utišao svojim drugim golom Kazaziću u 31. minuti utakmice. Osijekov pritisak nije urodio plodom, a riješeno je bilo sve kad je Eduarde 4 minute prije kraja postigao svoj drugi gol za konačnih 5-2 za novo vrijeme. I gosti iz Makarske ipak su očekivali puno bolje izdanje Osijek Kelmea, kojim su se vratili u ekipu kartonirani Mladina i Duvančić, pa zbog ozljeda i Pandurević nakon dugo vremena. Očekivali smo iskreno puno tvrđu danas utakmicu. Osijek je ušao labao s obzirom da je ovo zadnja utakmica sezone. Čestitao bi svojim dečkima što smo poduprili nakon 5 utakmica što nije se igra i zahvaljujem i ovoj publici što je došla. Nije velik baš bio broj, idemo u Makarsku, idemo to po polufinala, svoj prot nacionale, vidjet ćemo što će biti. Prvo bi čestitao svojim momcima na odličnoj sezoni, ovaj playoff je bio nagrada za nas. Evo, vidjeli smo stvarno da možemo sa svima igrati, malo nam fali. Evo, u utakmici danas ne znam šta bi rekao, baš smo svih 5 golova smo im poklonili, eto onda se dogodi 4. i 5. gol i vratili smo se u drugom poluvremenu, živjeli smo jedno do 6-7 minuta do kraja smo živjeli da možemo preokrenuti, ali mislim čestitam ekipi Makarskoj, na kraju ona ipak zasluženo pobjedila i ide dalje u nastavak natjecanja. Ljubičasti iz Makarske samouvjereno su došli u Osijek riješiti pitanje polufinalista bez majstorice. Koliko imaju samopouzdanja govori izjava Kazazića koji najavljuje napad na naslov prvaka Hrvatske. U polufinalu ih čeka Nacional. Očekujemo tvrdu utakmicu, nadamo se da ćemo se staviti ko što znamo i nadamo se tom finalu. Sezona je vrlo dobra za vas. Vrlo dobra sezona, prvi dio posebno, drugi slabo smo ovu godinu kiksali. Mislim da bi bilo dobro okrunit to s naslovom, vidit ćemo, idemo korak po korak.